Gledajte, ja jedan studio uživo. Moj gost je Oleg Butković, potpredsjednik HDZ-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljicama i gledateljima. Evo, vi ste ministar mora, ja se bojite da ćete se okupati nakon izbora, kaže predsjednik Republike, da će vas baciti sve u more. Pa dobro, slušajte, sve on može ovako kad malo je u svom raspoloženju nadahnutom. Sve on može, ali kupat ćemo se mi ovo ljeto, vjerojatno svi, nakon pobjede HDZ-a na izborima 17.4. Dobro, vi ste u HDZ-u rekli da ste uvjereni da ćete dobiti treći mandat. Koliko ste sigurni u to bili u petak prije 15.30 nego je Milanović objavio ovo što je objavio nego danas? Ajmo mi najprije malo pojasniti što se događalo ovih posljednjih dana. Prvo, ova garnitura SDP-a, uključujući Zorana Milanovića koji je bio predsjednik stranke do 2016. Oni su u zadnjih 10 godina 3 puta gubili izbore od HDZ-a. Oni su i prije raspuštanja ovog saziva Hrvatskog sabora, a i nakon njegovog raspuštanja, njima je jasno da će se to dogoditi 4. puta. To je njima jasno da će još 4 godine izvjesno da će provesti u oporbi, a to za njih dovodi u pitanje njihovo opće političko preživljavanje. Tada u sprezi s predsjednikom države, koji je prisegnuo da će biti predsjednik svih građana, on je nastranačka osoba, donose odluku da će kršiti sva pravila i naravno predsjednik donosi odluku nakon raspuštanja sabora da će se izbori održati u srijedu 17. travnja i taj isti dan dolazi na tiskovnu konferenciju Socijaldemokratske partije koju saziva Grbin, koji više nije predsjednik SDP-a i on najavljuje da će biti, da ide u izbore, da će biti nositelj liste ili da će biti kandidat za premijera, odnosno predsjednika vlade. Za pobjedu, odnosno oni donose odluku tada zajedno s predsjednikom države, znači da će kršiti sva pravila, nogometnim žargonom da će zgaziti suca, to kažem pod navodnicima, naravno suci su ustavni sud, jer vi kad nema pravila i kad nema suca, onda stvarate kaos, i stvarate jednu situaciju da taj kaos bude što veći, to bolji za njih i to im otvara mogućnost da eventualno pobjede na izborima. I to vam se danas događa u Hrvatskoj. Znači niste 100% uvjereni da ćete pobijediti kad kažete da im se otvara mogućnost da pobjede dozvolite, na izborima? Dozvolite, ja da vam kažem. Mi nećemo pristati na utakmicu u kojoj se neće poštivati pravila. Mi ćemo poštivati institucije, poštivat ćemo Ustavni sud, ustavne stručnjake, koji su, jer se na tome temelji demokracija. Ti ustavni stručnjaci su cijelo ovo vrijeme, od te situacije, od kada je predsjednik rekao da će ići na izbore i biti premijerski kandidat i cijelog ovog kaosa koji se izazvao, oni su naravno prejudicirali, komentirali i zaključili da će Ustavni sud donijeti ovakvu odluku, drugačiju nije ni mogao Ustavni sud donijeti. Ne govore to samo ustavni stručnjaci. To vam govore i danas lijeve stranke, mnoge, od IDS-a, Možema, Most, Domovinski pokret, sve su te stranke iz desnice. A dobro, rekli su da će poštivati, da će poštivati, da će poštivati, znači ljudi, normalni ljudi, bez obzira, pustimo sad tko je lijevo, tko je desno, ali normalne stranke, mi smo normalna država, mi moramo poštivati neka pravila, poštivati nekakve suce, igrati neku regularnu utakmicu. Kažu vam, poštuju oni, sad je bio član predsjedništva SDP-a koji kaže da poštuju tu odluku. Nije točno, nije točno. Da su oni i tražili od Ustavnog suda da im kaže što je moguće. Predsjednik Milanović je taj sud nazvao gangsterima i seljačinama. To ste sad vidjeli u njegovoj tiskovnoj. Jedan njegov ministar, visoki dužnosnik SDP-a, kaže da više vjeruje vodoinstalaterima nego Ustavnom sudu. To je jučer rekao jedan visoko pozicionirani. Dobro, on ne misli što hoće u Ustavnom sudu. Rekao je predsjednik Ustavnog suda da neka misli što hoće. U tom Ustavnom sudu sjede najbliži suradnici Milanovića, istaknuti članovi SDP-a koji su to nekad bili. Jedan je bio predsjednik sabora, to je gospodin Leko. Drugi je Mato Arlović koji je vrstan pravnik i tako dalje. Što su ti ljudi vodoinstalateri? Što su oni seljačine? Pazite, mi moramo reći ljudima da je i građanima, da mi nećemo pristati na takav kaos i na takvu situaciju koju SDP i Milanović žele proizvesti, a samo zato što su svjesni da izbore ne mogu dobiti kad su pravila i kad su normalne okolnosti. Mi ćemo govoriti o postignućima,
Želimo regularnu utakmicu, normalno, zato ćemo se zalagati i vjerujem da će ona na kraju biti, jer vidim da su i druge stranke, naravno, ponavljam, bez obzira na razlike, bez obzira na to tko zastupa kakva stajališta, tko ima kakav program, ali svi normalni i civilizirani ljudi poštuju pravila, poštuju suce i poštuju Ustavni sud. I zato ćemo se mi zalagati. To je prvo. Što se tiče postignuća, u ovih 8 godina Hrvatska je stabilnija, Hrvatska je bolja zemlja nego što to je bila 2016. godine. Po čitavom nizu parametara, od prosječne plaće koja je veća za 60%, od minimalne plaće koja je veća za 103%, od prosječne mirovine koja je veća za 62%, da je BDP, ukupan BDP bio 2016. 47 milijardi eura, danas je 75 milijardi eura. Da smo usprkos Agrokoru, krizi u Agrokoru, brodogradnji koja nas je dočekala, koja je bila u totalnom rasulu, pandemiji COVID-a, potresima, rata u Ukrajini koji je izazvao energetsku krizu, donijeli 6 paketa mjera ukupne vrijednosti 7,7 milijardi eura. Sve smo to održali. Hrvatska je kroz sve te izazove prošla, neću reći neokržnjeno, ali građani nisu plaćali ni veću cijenu plina, ni struje itd. Štitili smo ljude, štitili smo građane. Ostvarili postignuća da smo ušli u eurozonu i Schengen, da smo sagradili Pelješki most od kojih je Milanovićeva vlada i neki ministri odustali. Oni su rekli da će spojiti Hrvatsku preko Bosne. Oni su rekli u Zadru da će putnički terminal u Gaženici napraviti 2 kontejnera. Mi smo to izgradili. Njegova vlada je studiju izvodljivosti napravila za Pelješki most, što je omogućilo prijavu za EU fondove. Znači, sva ta postignuća, spojili Hrvatsku Baranju, PC Kore, završavamo auto cijelu Francisku. Čitav niz velikih postignuća koje smo napravili i mi ćemo u kampanji, naravno, to ljudima govoriti o svim tim postignućima. Nećemo pristati na ovaj kaos, jer ovo je kaos i ovo je jedna situacija koja je takva kakva je. Dobro, okay, ali nismo završili tu priču o kaosu. Recite mi, jeste li manje uvjereni sada u pobjedu na izbora nego što ste to bili prije petka u 15.30? Po čemu ste vi zaključili ili ne znam da mi nismo uvjereni u pobjedu i da mi ne vjerujemo u pobjedu? Po čemu? Ne, ja vas pitam, jeste li manje uvjereni ako ste bili 100% prije petka u 15.30 zbog ovoga što se dogodilo da je ušao novi takmac u igru? Znači, nitko u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, u vodstvu stranke, uključujući predsjednika stranke, predsjednika vlade, nije u nikakvoj panici. Opće to je. Mislim, mi smo imali sjajan sabor u ovaj vikend u Lesinskom, gdje smo imali izvještajni sabor, gdje je bilo 2000 ljudi, naših delegata, bila je izvrsna atmosfera, gdje smo sva ta postignuća istaknuli, gdje smo naravno govorili nešto o našem programu koji je u stvari ova postignuća bitan, jer vi ste ono što ste napravili ostaje iza vas. To je super, ali morate reći što ćete raditi u budućnosti. Imali smo sjajnu atmosferu, odlične poruke s tog sabora i mi, naravno, sukladno svim ovim terminima, sad pripremamo, znači, liste koje moramo predati do 29. Sad smo u fazi sastavljanja lista, prikupljanja kandidata, naravno, procedure, redovne procedure koja prva proći unutar stranke i mi smo afirmativni, pozitivni. Nemam tu nikakve panike. Mi smo uvjereni u pobjedu ponavljanog svega ovoga što smo napravili. I na svog, znači, na temelju, postotak i na temelju, manje niste uvjereni u tu pobjedu nakon što se Zoran Milanović uključio. Nema to posto manje ili više. Ljudi će odlučiti. Nije tu sad više manje posto, više gore ili dolje. Ljudi će, narod će odlučiti, građani će odlučiti. Ali mi, ponavljam, s obzirom na sve što smo napravili i naravno na ovu situaciju koja se događa zadnje vrijeme, a objasnio vam se što se događa, što je trenutno u Hrvatskoj. Premijer kaže da je to, mini državni udar. Što bi to bilo? U čemu bi se to sastojalo? Pa, neću se ponavljati. Rekao sam o čemu se to sastoji i kakva je to situacija. E sad, meni je drago, dobro, koncentrirat ćemo se na postignuća i koncentrirat ćemo se na program i sve ono što možemo... I neće vas omesti Milanović u tome. Neće nas omesti. Neće nas omesti ni Milanović, ni Grbin, ni oni koji bi konje, kako rekao predsjednik, da će on konje, da je došlo vrijeme da se konji sedlaju, on će sedlat konje i Grbin, i Ranko Ostojić, jer ima ih još, oni će sedlat konje, tako da oni neka sedlaju konje, a mi ćemo pozitivno i afirmativno i idemo u ove izbore pozitivni. U to vas uvjeravam. Pa kažu oni iz SDP-a, pa i Milanović, može vam biti kad imate istog suca kojeg ste spomenuli na svojoj strani, misleći na Ustavni sud. Kojeg suca imamo? Imamo gospodina Leku, Jarlovića imamo. Ko je njih predložio Ustavni sud?
Pa pitao sam ja to gospodina Račana, pa veli nemojte, da oni sada imaju druge nalogodavce. Nema tu nalogodavaca. Znači, ovu situaciju su komentirali svi najveći ustavno-pravni stručnjaci u Hrvatskoj, krenući od profesora Smerdela, Sanje Barić iz Rijeke. Ti ljudi nemaju veze s politikom. Znači, predstojnici svi katedre za ustavno pravo sa hrvatskih fakulteta, uključujući i Zagreb, Rijeku, Osijek, i oni koji su pisali Ustav su rekli svoje. Ti ljudi nemaju veze s HDZ-om, niti imaju veze sa predsjednikom vlade, niti s bilo kim od nas koji smo u vodstvu stranke. Ti ljudi su pisali Ustav, izučavaju tu materiju i govore o tome onako kako govore i kako to vide. Konačno, to je potvrdila odluka Ustavnog suda i to nema veze s nikakvim vezama ni poveznicama. To je sve kaos, izazivanje kaosa, vrijeđanje ljudi itd. Ali neću vam više previše o tome govoriti. Mislim da to sve skupa se polako normalizira i ja vjerujem da ćemo imati jednu pozitivnu, afirmativnu kampanju, da ćemo sučeliti naše programe. Vi vidite koji je program SDP-a. Jeste li vi čuli od tih ljudi što oni žele napraviti? Koji je njihov program? Osim toga što vrijeđaju ustavne suce, što vrijeđaju pojedince iz HDZ-a. Na glavnom odboru, a inače imaju neke politike koje propagiraju. Ajde, pa idemo sučeliti programe, idemo sučeliti rezultat. Čak je, evo, Peđa Grbin neki dan govorio ja se i o veselim, željeznici, što ja je vaš resor, pa ne, govori kako se sporo gradi ova pruga kod Karlovca. 100 godina, pa ona u Dugom Selu je gotova, 10 godina već i tako. Pa, ja se veselim sučeljavanju s Peđom Grbinom u 8. izbornoj jedinici oko rezultata onoga što je, koja su postignuća bila vlade Milanovićeve do 2016. i onoga što smo mi od 2016. napravili danas, ne samo u 8. izbornoj jedinici, nego u cijeloj Hrvatskoj. Ja se veselim tome. Ja jedva čekam kad će to biti i hoće se takva prilika, hoće se upriličiti takav jedan susret gdje ćemo mi sučeliti naše stavove, argumente. Ja jedva čekam da do tog dođe. I ja prihvaćam i možda da smo mi trebali nešto brže napraviti, sporije, ali vi morate znati da smo mi u našem mandatu, kad govorim o 8. izbornoj jedinici, Istarski ipsilon koji je Milanovićeva vlada zaustavila, mi smo ga skoro u cijelosti napravili. Probili drugu cijev tunela Učka. Da ne govorim o Zagrebačkoj obali, u Rijeci, kontejnerskom terminalu, novoj bolnici u Rijeci i u Puli. To je napravljeno mandatu ove vlade. Do ceste D403, koja je bila najskuplja cesta, morali smo je napraviti da otvorimo Zagrebačko. Pa to su sve projekti, to su stoljetni, milenijski projekti koji su tamo napravljeni, ali ne samo tamo, u cijeloj Hrvatskoj. Pelješkog mosta, neću se... Dobro, dakle, u HDZ-u nema panike, nema niti brige neke oko ovoga. Hoćete mijenjati što u strategiji za izbore? Što ćemo mijenjati? Pa mislim, počevši od kampanje, eventualno nekih slogana, bilo čega, ili sve ide kako je? Sve ide kako treba, sve je, ponavljam, imali smo sabor, održavaju se obljetnice stranke u cijeloj Hrvatskoj, atmosfera je jako dobra, dodatno je došlo do motivacije svih naših članica i članova i pristaša, apsolutno je to vidljivo. Znači to ono što je Plenković rekao da je ovo zapravo vama ide na... Tako da... Sve se događa onako kako se treba događati. To je što je ono pokojni Čiro rekao, galvanizacija nastupila u HDZ-u sada. Nema galvanizacije nikakve, mi imamo naše članstvo, mi smo najveća hrvatska stranka, imamo jako puno članica i članova. Trenutno se po cijeloj Hrvatskoj događaju obljetnice stranke, gdje se naravno u razgovoru sa našim članovima i članicama pojašnjavaju određene stvari. Sve ovo što sam ja vama ovdje rekao, naravno da svi naše članice i članovi stranke moraju čuti i moraju to znati. Pitao sam vas ovo oko promjene strategije zbog toga što je bivši predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, a rekao da se pojavio na ovom vašem saboru gdje je toplo pozdravljen baš zbog Milanovića jer je dvojio dan prije da li će uopće doći, a pričalo se taj tjedan da osniva i novu stranku. I drugo, on je dao ideju da se Domoljubna koalicija 2 oformi, da se pozovu svi jer da je to najbolji način da se... Pa dobro, gospodin Karamarko je bio predsjednik stranke, pozvan je na sabor, nije prvi puta da se on pojavio. Bio je na prošlom saboru, imali smo neku obljetnicu, ne znam što smo bili, isto je bio. Dobro je da se ljudi koji su bili nekad u predsjednici stranke da dođu, da daju određenu podršku. Ne mogu vam govoriti o tome osnivanju njegove stranke jer o tome ne znam ništa. Nemam nikakvih, mislim da to je na njemu, ali ako osnuje stranku onda više nije član HDZ-a, što je naravno po statutu tako, vjerujem da do toga neće doći. A što se tiče koalicijskih partnera, mi imamo svoje partnere s kojima smo i do sada surađivali. S njima će se naravno napraviti određene koalicije po izbornim jedinicama i tako dalje, prilagoditi tome. Tako da
to je sve već skupa definirano. Nema tu nikakve poruke što se Karamarko pojavio i što ga je Andrej Plenković pozdravio? Nikakve posebne poruke. Niste vi radili nešto nikakve u vrhu tu posebne da on poruke dođe nema, ovaj vi morate pozdraviti sve uzvanike, morate pozdraviti sve goste. Ako je neko bio predsjednik stranke prije 8 godina, a došao je tamo, pa red je da ga se pozdravi. Dobro, pa nemate baš dobra iskustva sa predsjednicima stranaka, ovima koji su među živima, Sanader je u zatvoru, a Kosorica je izbačena, a nije vraćena. Nikada. Za nju je šteta da je nema. Da. Da, mislite da je iz ove perspektive to pogrešno? Da, šteta velika, da. Pa možete na ovim stranačkim tijelima predložiti da se vrati nazad. Iza izbora pa ćemo vidjeti to. Pa i čak nakon svega ovoga što je ona rekla ili mislio sa dobro, vodstvu. Pustimo, ponavljam vam, gospodin Karamarko je bio tamo, nema tu nikakve posljedice. Je li šteta za njega što on ne sudjeluje više u stranačkom životu i eventualno vidite li vi da bi on trebao dobiti mjesto na listi? O tome nije bilo govora. O tome nije bilo govora i ne znam odakle to. Pa, priča se o tome da bi mogao biti na vašoj listi. Nismo mi, gdje u 8. izbornoj? Pa bilo koje. Ne, nismo. Ma ne na vašoj, mislim, HDZ-ovoj. Ne, nismo o tom razgovarali. A jel bi to bila dobra ideja da Karamarko? Pa vidjet ćemo što se tiče lista. Vi znate da je to ipak jedan proces koji je dosta kompleksan, jer baza predlaže uvijek kandidate. Naravno, treba tu i teritorijalno voditi računa, naravno i o ljudima koji su afirmirani, koji su imaju određene rezultate i to vam je uvijek osjetljivi dio posla kad sastavljate liste, jer ne možete sve ljude staviti, a ima jako puno vrijednih i dobrih ljudi, tako da će taj proces konzultacija sada krenuti. Danas je zadnji dan da sve županijske organizacije dostave prijedlog kandidata, pa ćemo onda o tome... Znači, nitko nema tu sigurno mjesto osim vas koji ste predvodnici lista? Da, uvijek je to stvar dogovora i konačno odluke predsjedništva stranke na kraju. Siguran. Što to znači biti siguran? Ali obzir dolazi ljude, dakle da i Karamarko sve, bude na nekoj od lista. Nismo o tome razgovarali. Kad bi takav prijedlog bio dan, biste li vi bili za ili protiv? Nismo o tome razgovarali, morao bih promisliti o tome, nismo o tome još razgovarali. Jer meni se čini da je onda zainteresiran na neki način ono kad se i tamo pojavio i ono što je govorio. A ne znam vam to. To vam ne znam. Tako da. Nisam s njim dobro, razgovaran. Ali ova ideja njegova oko Domoljubne koalicije 2, to vam ne treba HDZ u ovom trenutku? Pa ponavljam, imamo svoje definirane koalicijske partnere. Vidit ćemo još kod sastavljanja lista. Ponavljam, točkasto još kako će se to sve skupa složiti, ali uglavnom to je već određene smjernice su zadane. Dobro, ove koje on spominje kao ta Domoljubna koalicija 2, tu je i Domovinski pokret, to nije opcija za HDZ, koliko shvaćam, tako je rekao Andrej Plenković, poslije izbora. A Domovinski pokret je dao u početku podršku Zoranu Milanoviću, to ste vidjeli. On je kad je, čak su rekli da bi volili surađivati s SDP-om, da ne isključuju mogućnost suradnje s SDP-om. Sad vidim posljednjih dana se oni od toga malo odmiču jer vjerojatno vide da to ne bi bilo dobro za potencijalne njihove glasače. Oni idu svojim putem, mi svojim, kako stvari stoje. Oni su bili vrlo neugodni, vrlo i dalje su takvi. Određene pojedince u HDZ-u i ljude koji vode stranku i vladu o njima ružno govore, imaju određene stvari koje njih smetaju. Ja mislim da to nije dobro, ali dobro, to je na njima. Plenković je rekao da oni ne dolaze u obzir i prije ovoga s Milanovićem, mislim, na TV-u, intervju. Oni idu samostalno na izbore, ne idu izbore s HDZ-om, to se zna i oni su odabrali svoj put. Oni su i nekada... bude li nedostajalo ruku, neće vam biti opcija koju ćete se obratiti? Pa ne vjerujem da će nam nedostajati ruku. Znači, gađate kao i zadnji puš 6. Optimistični smo, da. Dobro, što kažu ankete sada, evo nakon ovoga, pa u petak imali smo na Novoj TV jedno istraživanje koje kaže da su ti premijerski kandidati egal. Vi se sjećate anketa... Stranke da su nadomak jedna vi druga. Vi se sjećate anketa prije 4 godine kad smo imali, tada je Bernardić vodio Restart koalicija, se zvala čini mi se, onda imali ste jednu renomiranu koja i sad radi. Onda smo bili u 1-2%, jer to je bilo neizvjesno kao... Tu smo blizu, jel? Pa ste vidjeli kako su izbori završili. Da je bilo plus 25 u korist HDZ. Znači 100% ste uvjereni u pobjedu. Uopće ne razmatrate opciju da ne budete na vlasti više nakon 8 godina. Ponavljam vam opet. Mi nemamo ni jedan razlog da ne budemo optimistični. Vodit ćemo afirmativnu, pozitivnu kampanju po pravilima i nećemo pristati na kaos i ovo ludilo koje se nama nameće. I s tim postignućima, programom koji je realan,
Mi smo i ova ostvarenja koja smo napravili oko prosječne plaće i mirovine imali u programu HDZ-a, odnosno vlade u prošlom sazivu. To smo ostvarili i prije kraja sa svim novim postignućima ulaska u eurozonu, Schengen, Pelješki most i tako dalje. Vidjeli ste, predsjednik stranke je dao određene konture programa koji je bio na izvještajnom saboru, da ćemo povećati mirovine za 25% i da će na kraju sljedećeg mandata ona biti prosječno 700 eura, da ćemo podići prosječnu plaću na 1600 eura, minimalnu bruto plaću na 1250 eura, da ćemo ući u A rating investicijski, jer idemo, podigli smo Hrvatsku za 3-4 i nedostaje nam taj A kreditni rating, da ćemo ući u OECD, završiti taj proces, tako da mi imamo određene ciljeve kao i svaki puta. I te ciljeve mi ostvarujemo. To pokazuju ova dva mandata. A dobro, imali tu samo kritike više od ovoga, mogli smo i bolje. Naprimjer, činjenica da je 30 ministara smijenjeno, mnogi od njih ili neki od njih čak su završili i u pritvoru i vode se procesi protiv njih. Stanje u pravosuđu je tako da se nije pomaknulo to sa brojem dana koliko je potrebno ili mjeseci ili godina da se završe procesi. U zdravstvu su liste čekanja tolike i tolike. I na koncu imamo ovu situaciju s izborom Ivana Turudića, što je, kaže Zoran Milanović, i njemu bio kidač da se u ovo sve upusti. Iz te perspektive, je li vam žao što ste investirali na imenovanju Turudića? Gospodin Turudić je, to smo više puta naglašavali, ponavljamo još jednom, on je izabran u zakonitoj proceduri i onako kako treba birati glavnog državnog odvjetnika. Ukoliko je postojalo bilo što oko tog čovjeka 2015. 16. godine, onda je predsjednik Milanović kao predsjednik vlade tada i njegov sada šef ureda koji je bio ministar pravosuđa, oni su mogli pokrenuti sve procedure i tog čovjeka tada zaustaviti da on ne postane predsjednik Županijskog suda u Rijeci, u Zagrebu što je postao, da on ne postane na kraju i u kaznenome, on je u Visokom kaznenom sudu nakon što je formiran postao sudac. Znači sve se to moglo u to vrijeme. Ja ne znam što je to sada 8 godina nakon što se to dogodilo, sad je to postalo sporno. Nije Ivan Turudić okidaš za ovo. Nije samo to sporno. Sporno je to što je u dva najmanje navrata nije govorio istinu kad se radi o njegovim susretima ili poznavanju s Josipom Pleslić, ex-Rimac, pa onda i oko toga što je bilo prije 8 godina. Ajde da se i složimo da Milanović i Miljenić i oni nisu napravili što su trebali onda, ali u međuvremenu postoji nekoliko godina u kojima je taj čovjek radio neke stvari zbog čega se može ozbiljno sumnjati u njegovu nepristranost i obavljanje dužnosti. Ko je radio sigurnosne provjere? Znači, SOVA je radila sigurnosnu provjeru za tog čovjeka nekoliko puta i on je na tim sigurnosnim provjerama prošao. I te sigurnosne provjere su dostavljene predsjedniku vlade. O čemu govorimo, ljudi? Dakle, nije trebalo biti novo. Mogla je biti još jedna, pa sad prije stupanja na ovu dužnost. Dobro. Ovo ističe u 10. mjesecu. Razumijemo se, sve sam vam pojasnio. Mislim da... Dakle, nije bila to pogreška i nije to okidač. Što je okidač onda? Okidač je da smo ih 3 puta dobili na izborima i sada ćemo ih dobiti 4. puta i oni vide da ne mogu dobiti izbore u jednoj normalnoj utakmici sa pravilima. To sam vam objasnio. I oni sada žele stvoriti kaos, predsjednik se mimo svojih ovlasti, jer on je nastranačka osoba, upušta u ovu utakmicu i ovo sve skupa znajući da krši Ustav. Da bi stvorio kaos i da bi eventualno u takvim uvjetima oni dobili izbore. Neće dobiti izbore ni u ovim uvjetima, jer takvih uvjeta neće biti. Mi ćemo se zalagati za normalu. Razumijete? O tome vam se radi. To sam vam pojasnio na početku. I to će biti dovoljno za pobjedu novu HDZ-a? Što će biti dovoljno? Pa normalno ovo što kažete. Za pobjedu HDZ-a će biti dovoljno da govorimo u kampanji o svojim postignućima i ono, naravno, program na kojemu ćemo izaći pred hrvatske građanke i građane da će Hrvatska, kao što je od 2016. do danas, borila se sa svim izazovima i krizama, biti još bolja, još uspješnija nego što je to danas. Da će ovaj trend rasta Hrvatske po svim pokazateljima, gospodarskim, makroekonomskim, strateškim ciljevima, projektima, biti još bolji.
I to su naši argumenti i o tome ćemo mi govoriti u kampanji. Što ako se dogodi da Milanović evo ipak odluči dati ostavku? Pa onda je bio frajer, on bi je dao. On kaže da ne želi prepustiti sve poluge vlasti HDZ-a. Onda je bio frajer, da je on bio ono što on želi biti, on bi je dao. On ne bi čuvao funkciju svoju i koristio svoju funkciju da pomogne nekoj drugoj, odnosno svojoj političkoj stranci. Njegov je argument da ne želi prepustiti sve poluge vlasti HDZ-u. Kako će prepustiti? Pa koliko će to... Pa kaže, onda bi bio Gordan Jandroković vede predsjednika. Da, i što će biti? Koliko će Gordan Jandroković biti u toj varijanti predsjednik Sabora ako su izbori 17. travnja, on je uvjeren u pobjedu da će dobiti te izbore. Koliko će on biti predsjednik države i što će on moći napraviti u tih nepunih mjesec dana? O čemu govorimo? Pa mislite da je to figa u džepu njegove ili što? Pa nismo mi vesla sisali. Pa nismo mi došli tu gdje smo sad ovdje slučajno. Mislim, o čemu govorimo mi? Što će prepustiti? Koga će prepustiti? Onda ostavku, bude frajer i ide na izbore. Dobro, ne dogodi li se to i ostane ovako. SDP kaže spreman je poštovati pravila. To je rekao jučer Peđa Grbin. Oni neće spominjati tog premijerskog kandidata. Evo sad mi kaže Ivan Račan da bi ga on mogao nazvati Walter s duplim V. A ko je kandidat da, tamo? Da, Walter. Mi smo imali 2007. godine, sjećam se iz kampanje, tad sam već bio u politici, onda su vam bili Jučić i Milanović dvojac bez kormilara. Sjećam se tih izbora. Jako dobro, na tim izborima Milanović isto izgubio. Sad opet imamo dvojac bez kormilara. Imamo Grbina i Milanovića. Ne znamo ko je premijer, ko je predsjednik stranke, ovaj smije, ovaj ne smije. Kažu oni da znaju, Račan mi veli da on to ne smije reći jer će HDZ-ov Ustavni sud ga kazniti, diskvalificirati SDP. Što kaže Račan? I zato kaže da on najviše što može reći je da se radi o Walteru s duplim V koji je premijerski kandidat. A koji je to, Grbin? SDP-a. Ko je to? Milanović? Ne znam, pitajte Račana. On mi kaže da je to njihov premijerski kandidat. Koji je Walter s duplim V? Znate koji je bio Walter s duplim V? Znam, neću ja Račana ništa pitat. Račan je to rekao što je rekao. Mi još uvijek ne znamo ko je sad kandidat. Evo na kraju. Ja stvarno ne znam ko je. A on kaže Walter s duplim V. Onda dobro, neka je Walter kandidat. Dobro, super. Okej. Neće vas Walter pobjediti. To je onda trojac bez kormilara. Ne više dva. Sad su tri. Sad su tri. Sve je dobro, sve je dobro. Dobro. Hvala vam, gospodine. Hvala i vama. Držite se. Hvala vam.